Dobra večer, gledate Dnevnik. Novi saziv Vijeća ministara trebao bi biti imenovan do Božića, poručio je Dragan Čović nakon sjednice kolegija Doma naroda državnog parlamenta. Sjednica zastupničkog doma na kojoj će se glasati o imenovanju novog predsjedatelja Zorana Tegeltije održat će se sutra, dok je sjednica Doma naroda zakazana za 20. prosinca. Proces provjera koji je kod nas istina vremenski definiran zakonski, ali ja mislim da nema nijednog razloga da taj vremenski rok uopće konzumira u cjelini. Ja vjerujem da smo stvorili sve preduvjete danas uz ovu atmosferu da svakako prije Božića ovog katoličkog imamo vijeće ministara. Ako ništa drugo, da možemo ubrzano završiti neke stvari koje nismo u posljednje vrijeme uspjeli završiti, a tiču se ogromnog broja zahtjeva, inicijativa i financijskih sredstava koji su na neki način vezani za izvršnu zakonodavnu vlast u Bosni i Hercegovini nisu mogući se trošiti. I ono što će biti moja inicijativa, obzirom da je predstavnik hrvatskog naroda ponovno ministar financija, da idemo sa prijedlogom proračuna i zato bi dobro bilo da imamo i vijeće ministara i parlamentarnu skupštinu. Svakako prije godine, znate da ovu kalendarsku i fiskalnu godinu nismo uopće konzumirali proračun, nego smo donosili privremene odluke, odnosno odluke o privremenom financiranju. To je bila jedna velika ili dobra poruka, ja bih rekao, izvana koji nas prate, da imamo proračun prije početka kalendarske godine. Sad razgovaramo oko toga, imamo puno tema koji trebamo usuglasiti. Svi čekaju vjerojatno ko će i ovdje proći od ministara, jer ta imena se pomalo mogu i preklapati na neki način, a ja sam uvjeren da mi moramo jedan ozbiljan posao raditi u Vladi Federacije, preimenovanje nekih ministarstava, neka neustavna ministarstva uklopiti u neka druga, dobiti neka nova ministarstva, o tome već razgovaram sa SDA. Ja vjerujem, recimo, u nekom razumnom vremenu i ova priča oko izbornog zakona koji ide paralelno, da smo i u stanju privesti kraj ovih prepreka da se vijeće ministara formira do kraja godine, smatra i Denis Zvizdić. Očekuje kako će zastupnički dom sutra potvrditi imenovanje Zorana Tegeltije, kao i imenovanje članova povjerenstava, čime će biti završen proces konstituiranja zastupničkog doma državnog parlamenta. Potvrđivanje predsjedavajućeg vijeća ministara, to je tačka koja mene posebno raduje i evo da kažem na zaista na moju radost, to će se sutra, očekujem, desiti, tako da ćemo završiti i taj dio dugo očekivanog procesa imenovanja ili potvrđivanja mandatara za predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Poslije toga očekujemo da će procesi ići u skladu sa predviđenim procedurama, dostave imena za ministre, zamjenike ministara, procedure provjere koje će provesti CIK i SIPA, tako da do kraja ove godine očekujemo da ćemo biti u prilici da imenujemo kompletno vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Prva naredna redovna sjednica predstavničkog doma će biti 18. decembra, a bit ćemo spremni da kada dobijemo konačnu potvrdu za ministre i zamjenike da imenujemo vijeće ministara Bosne i Hercegovine i planiramo u januaru držati svakako dvije redovne sjednice predstavničkog doma kako bi uhvatili ritam usvajanja i zakona, posebno finansijskih sporazuma koji su već dugo na čekanju u predstavničkom domu. Sindikati osnovnih škola u Hercegovačko-neretvanskoj županiji najavili su štrajk upozorenja za ponedjeljak 9. prosinca. Zbog čega su nezadovoljni te što poručuju iz županijske vlade, provjerio je kolega Tihomir Šutalo. Iako su prošle godine potpisali kolektivni ugovor s vladom, i sindikata tvrde kako on nije ispoštovan, te navode svoje razloge za štrajk upozorenja. Povećanje koeficijenta, složenosti poslova. Drugi razlog je gdje smo nezadovoljni isplatom pravomoćnih presuda, posebno pravomoćnih presuda koje nemaju karakter nagodbe. Treći razlog je gdje molimo, tražimo da dođe do promjene zakona o osnovnom obrazovanju i pedagoških standarda, jer 19 godina je taj zakon star i mora se mijenjati. I još jedna stavka gdje nismo zadovoljni s prijevozom djelatnika, jer tražimo da to bude jednoobrazno, da se plaća po kilometru. S vladom su dogovorili povećanje plaće 3 puta za po 5%. Ali da to ide na koeficijente. Međutim, nakon potpisa kolektivnog ugovora, vlada je donijela
takvu odluku da ne ide povećanje kroz koeficijente, nego da ide povećanje kroz osnovicu svim korisnicima proračuna. Iz vlade kažu kako nije razumljivo zašto sindikat najavljuje štrajk upozorenja, jer kako navode, kolektivni ugovor su potpisali prošle godine i tada su predstavnici sindikata s njim bili zadovoljni. Sindikati osnovnog obrazovanja su supotpisali sa vladom kolektivni ugovor u kojem je jasno definirano kako i na koji način će njihov materijalni status biti tretiran. Dakle, ponavljam još jedno, malo nas čudi kao vladu da se nakon što su potpisali kolektivni ugovor i izrazili svoje zadovoljstvo postignutim dogovorom, pokrenuli i pitanja o kojima vi sada govorite. I sindikata osnovnog obrazovanja navode kako im smeta što istu plaću nemaju kao i kolege iz srednjih škola. Smisao svega toga je bio izjednačavanje sa kolegama u srednjim školama da profesor ima istu plaću u osnovnoj školi kao i profesor u srednjoj školi, a sad je razlika 185 maraka. Od nove godine više nije 185, nego se penje za 5%, to je 195 i tako dalje. A zakon o radu lijepo kaže da poslodavac je dužan isplatiti plaću jednaku za istu vrijednost rada i istu stručnu spremu. Ja ću podsjetiti da je vlada kazala tada da će povećati plaće 5+5+5% za korisnike proračuna i vlada u cijelosti poštuje jedan takav dogovor i svi su na svojim platnim listama, dakle, već mogli osjetiti taj naš potez, da tako kažem, ili to naše obećanje. Ono što je također vrlo bitno istaknuti, vlada kontinuirano prati što se događa kada su u pitanju izvršna sudska rješenja, kad su u pitanju izvan sudske nagodbe, i na tom tragu kontinuirano rješava jedan naslijeđeni problem kojeg je zatekla, a na kojeg nije niti jednom jedinom radnjom mogla utjecati. Vlada je značajna proračunska sredstva izdvojila kako bi pomogla u sufinanciranju prijevoza učenika, utopljavanju škola, ali su i riješili tehnološki višak prosvjetnih djelatnika. Mi smo svjedoci kako djece ima manje u školama. Nismo, dakle, napravili niti jedan potez kako bi netko iz prosvjete ostao bez posla. Tu činjenicu po nama ipak treba respektirati. Dakle, vlada je pronašla načina kako da svi ljudi koji su iz ovog ili onog razloga bili u kategoriji takozvanog ili tehnološkog viška ne ostanu na cesti. To su, kažem, razlozi o kojima bi, ili to su potezi o kojima bi se uvijek trebalo voditi računa. I ova vlada je sigurno dosta toga napravila za obrazovanje, dosta toga napravila za naše učenike. Sami ugođaj koji se stvara obnavljanje škola i za učitelje i učenike, to je znači jedan ugođaj gdje je jako ugodno raditi u takvoj prostoriji, u školi gdje smo tu prezadovoljni. Za sutra je zakazan sastanak predstavnika sindikata osnovnog obrazovanja s resornim ministrom, na kojem će sudjelovati i ministar financija. I jedni i drugi izrazili su nadu da će se do dogovora ipak doći. Aktivisti građanske inicijative Jer nas se tiče i mještani okolnih naselja ponovno su blokirali odlagalište otpada na lokalitetu Uborak kod Mostara. Prosvjednici navode kako je krajnje vrijeme da se postojeće odlagalište sanira i da se pronađe nova lokacija za odlaganje otpada. Ministrica je rekla da ona neće izdati okolinsku dozvolu, zaledila je stanje. To je sigurno. Radit će bespravno, pokušat će da rade bespravno, mi to nećemo dozvoliti, zato smo se okupili ovdje. Teški su uvjeti, ali ćemo izdržati. Mi se nadamo, ako je bilo ovdje, znači godinu dana i godine dana radi nelegalno bez ikakve papirologije, bez ikakvih istraživanja, zašto ne bi radila negdje gdje nema naselja neku godinu ili dvije. Mi smo, kažem, ponovo raspoloženi da damo pola godine ili godine dana da se nastavi ovdje odlaganje uz čvrstu garanciju, pismenu, poslije godine dana, da ovdje deponija više neće biti. Ova deponija nema ni jedan validan papir, znači nema ni jedan dokument na osnovu čega može raditi, i to ne od juče, nego od februara mjeseca. Samo da vam objasnim, znači na sastanku zajedno s gradskim vlastima, federalnim ministarstvom, inspekcijskim službama Federacije Bosne i Hercegovine je ukazano od strane federalnog ministarstva da deponija DOO nije prijavila ovu deponiju na koju se deponije trenutno, odnosno do sad što se deponovala smeće, nije prijavila Federalno ministarstvo proširenje i nije tražila nikakvu dozvolu da ona može to raditi. Znači, ovdje nedostaje
vodna saglasnost, studija utjecaja na okoliš i naravno onaj okolišna dozvola. Deponi ovdje nije mjesto, ne želimo više trovanje nas i naše djece i da se nađe nova lokacija za deponiju. To je dakle glavni zahtjev. Nama je bilo obećano nakon prvih protesta da će se naći, da će se krenuti u iznalaženje nove lokacije, međutim ništa se nije pomjerilo, tako da smo došli do zida, nemamo drugih opcija, nemamo alternativa nego blokirati i natjerati vlasti da razgovaramo i da se traži nova lokacija. A u vezi s blokadom odlagališta komunalnog otpada na Uborku, priopćenjem za javnost oglasilo se Ministarstvo unutarnjih poslova Hercegovačko-neretvanske županije. U priopćenju se navodi kako će MUP koristiti sve raspoložive zakonom predviđene mjere i radnje u cilju održavanja javnog reda i mira, te poštivanja zakonskih propisa o javnom okupljanju i nesmetanog odvijanja prometa i funkcioniranja javnih službi. Iz MUP-a podsjećaju kako se odlukom Gradske uprave grada Mostara javno okupljanje građana može održavati na dvije za to predviđene lokacije uz prethodno pribavljeno rješenje nadležne policijske uprave koje je potrebno zatražiti najranije 48 sati prije predviđenog održavanja skupa. Kod prethodnih okupljanja građana ispred deponije uočene su osobe koje imaju sumnjivu kriminalnu prošlost te svojim ponašanjem i radnjama mogu dovesti do narušavanja javnog reda i mira i zlouporabiti skup u neke druge ciljeve. Uočeno je da su iste osobe upućivale i određene prijetnje. Funkcioniranje i rad deponije reguliraju zato nadležne institucije, a nipošto udruge i pojedinci, poručili su iz Ministarstva unutarnjih poslova Hercegovačko-neretvanske županije. Ako želimo stabilnu Bosnu i Hercegovinu, ne smije se zanemariti konstitutivnost naroda, poručio je kardinal Vinko Puljić koji se u Splitu sastao sa županom splitsko-dalmatinskim Blaženkom Bobanom. Između ostaloga razgovarali su o položaju Hrvata u BiH, a početkom iduće godine najavljena je i tribina na ovu temu. Zadnje vrijeme ozbiljna struktura vlasti u Hrvatskoj, ozbiljna računa s našim opstankom, i reagira. Međutim, ima i povratna reakcija gdje zapravo se ljute domaći zašto se sad Hrvatska jedanput zainteresirala za naš opstanak. A i to je kod međunarodne zajednice već stvorena klima. Lakše je riješiti Bosnu i Hercegovinu s dva naroda nego s tri naroda. Međutim, moramo reći iskreno da tronožac je najstabilniji stolac. Ako je jedna noga kraća, odmah se prorne. Tako bi ja htio reći, Bosna i Hercegovina su tri konstitutivna naroda. I onda ne možemo dozvoliti, ako želimo stabilnost Bosne i Hercegovine, da se zanemari i taj konstitutivni element u Bosni i Hercegovini. Zadnje vrijeme imamo raznih priča kako žele Bosnu i Hercegovinu kao građansku. I tobože pozivaju se na Zavnobiku. Međutim, ne čitaju dobro što tamo piše u Zavnobiku. Da ta država nije ni muslimanska, ni hrvatska, ni srpska, nego i jedni, i drugi, i treći. Drugom riječu, ne građanska, nego točno narodi koji u njoj žive. Dotakli smo se niza tema. Dotakli smo se tema o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini. Dotakli smo se teme također o postratnom rješavanju određenih i materijalnih problema kako kroz sakralne, tako i objekte za potrebe stanovnika i građana u Sarajevu, Hrvata, ali naravno i drugih, ali iznad svega Hrvata, jer oni na neki način, kako reče prezvučni otac kardinal, posljednje vrijeme koji apelira čelnicima Europske zajednice, ako brišete granice, ne brišete ljude. Svaki čovjek je individua za se, svaki čovjek je Božje stvorenje. Državno izborno povjerenstvo Republike Hrvatske do ponoći je prikupljalo kandidature potencijalnih kandidata za predsjednika države. Svi su morali prikupiti najmanje 10.000 potpisa potpore, a uz trenutačnu predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović potpise je uspjelo skupiti još 10 kandidata. Prvi krug predsjedničkih izbora bit će održan 22. ovog mjeseca.
Skupili smo 231.652 potpisa i ovom prilikom zahvaljujem svima koji su dali potpise, bilo da su članovi Hrvatske demokratske zajednice, simpatizeri ili građani, državljani Republike Hrvatske. Zahvaljujem naravno stranci na kandidaturi i ostalim strankama koje su mi se tako podržale. Zahvaljujem svim volonterima koji su marljivo kroz ove zimske dane skupljali potpise. 5 mjeseci traje ta kampanja i za mene je itekako službena. Dakle, išao sam po Hrvatskoj, družio se s ljudima, govorio, imao puno poruka, ne samo jednu, jer ljudi su kompleksna bića i ne možete ih svesti na jednu eliptičnu ili prostu rečenicu. Dobra su iskustva i evo ga, 5 mjeseci su mi mirkali svaku gestu, grimasu, izjavu, rečenicu i rekao sam na početku da se najviše plašim samog sebe. Odolio sam. Uspjeli smo složiti i predati više od 70.000 potpisa. Sad mi je na ulazu jedan gospodin donio još jednu listu sa 14 potpisa. Dakle, vrlo smo zadovoljni. Ja zahvaljujem svim volonterima, zahvaljujem svima koji su dali svoje potpise. Zahvaljujem i onima koji su htjeli dati potpise, ali se nisu usudili. Zahvaljujem svim političkim strankama koji su me podržavali. Zahvaljujem Mostu, zahvaljujem opet velim svima koji su jutros do 3:30 brojali ove potpise. Vraćamo se vijestima iz Bosne i Hercegovine. Preuzimanjem potpune kontrole zračnog prometa u cijelom BH zračnom prostoru koje će se dogoditi večeras iza ponoći, Agencija za pružanje usluga u zračnoj plovidbi otvorit će novo poglavlje u povijesti civilnog zrakoplovstva u BiH. Da je ovo veliki događaj, smatraju i predsjedatelji oba doma državnog parlamenta Denis Zvizdić i Dragan Čović. Izuzetno značajnog preuzimanja i gornjeg poslije donjeg neba od strane Bosne i Hercegovine. To je za nas značajno, prije svega zbog činjenice da u potpunosti ispunjavamo međunarodne standarde, da smo uspjeli obrazovati veliki broj kontrolora reta koji to mogu vrlo profesionalno preuzeti kada je u pitanju Bosna i Hercegovina. Riječ je o letovima iznad 10.000 metara. Bosna i Hercegovina je na takvoj geografskoj poziciji, da imamo veliki broj takvih letova. Biće to vrlo zahtjevan i odgovoran posao, ali u svakom slučaju i u tehničkom, i u statusnom, i u financijskom smislu vrlo koristan. To znači za nas jako mnogo, u financijskom dijelu ogromno, u jednoj posebnoj odgovornosti preleta ogromnog broja, ja bih rekao 1000 letova dnevno će naši sad ljudi morati kroz kontrolu reta pratiti iznad Bosne i Hercegovine, što je jedna velika odgovornost, ali znak i našoj osposobljenosti da ulazimo i dijelimo tu odgovornost sa svim partnerima u Evropskoj uniji i ne samo u Evropskoj uniji. Nisu preleti samo koji su vezani za ovaj prostor. U znak prosvjeda zbog nehumanih uvjeta u kojima borave, migranti iz kampa Vučjak kod Bihaća odbijaju vodu i hranu. Kamp je posjetila i povjerenica za ljudska prava Vijeća Europe Dunja Mijatović, koja je poručila da se zbog katastrofalnih uvjeta Vučjak mora zatvoriti što prije. Mislim da je ovo sramota za Bosnu i Hercegovinu. Uslovi ovdje nisu za ljudska bića. Ovo je sramotno. Ne mogu da vjerujem da je ovako nešto formirano u Bosni i Hercegovini. Neću da govorim o našoj istoriji i o svemu što smo mi preživjeli, svi koji su bili izbjeglice. Ovaj kamp se mora zatvoriti danas. Ovi ljudi moraju dobiti mjesto gdje će u toplom dobiti obrok da bi se onda njihove aplikacije ili šta god procesuirale na jedan način koji dolikuje ljudskim bićima i sa dignitetom. Ovo je nešto što je nedopustivo. Mediji znaju jer su oni jedini koji otprilike dolaze ovdje i daju mogućnost da se vidi šta se dešava u ovom kampu. Mi smo ovo i očekivali. Znači, sa prvim snijegom se desio ono što smo i predvidjeli. Znači, velike hladnoće, minusi, prokišnjavanje šatora, rušenje šatora i izazvalo je ovo što smo i očekivali, znači revolt migranata koji opstruiraju da u stvari ne žele da uzmu hranu. Samim tim imam i posjete zvaničnika koji su uvidjeli da je ovo stanje katastrofalno, da je ovo nemoguće da ovaj kamp opstane. I ja iščekujem evo da će se u toku današnjeg dana naći neko rješenje da se Vučjak zatvori, da se iseli, jer oni ne mogu dočekati noć. Kasarna Blažoj, po ovim informacijama koje ja imam, evo kažu 20 dana pa onda mjesec dana, deminiranje i tako dalje, znači
Možda je ovo dan neki koji je trebalo davno donijeti odluku gdje sa ovim migrantima i smjestiti ove ljude da nema Vučjaka, ali evo, neko je čekao možda ovaj dan danas da kaže ok, može ovo ići sve negdje tamo u grad Bihać i da se ljudi smjeste privremeno dok Blažuj ne profunkcioniše. Urednik Dnevnika televizije Herceg Bosne, naš kolega Milan Šutalo, održao je predavanje studentima novinarstva i odnosa s javnošću na Filozofskom fakultetu Mostarskog sveučilišta. Govorio je o istinskim novinarskim zvijezdama kao proizvođačima ekskluzivnih i vjerodostojnih vijesti. Predavanje pratila naša Marlena Knezović. Novinar koji svaki dan dođe u redakciju s prijedlogom dobre, zanimljive i aktualne priče je zapravo drugačiji od drugih i takvi novinari su najbolji u BiH. Njihovi su tekstovi čitani, radijski prilozi slušani, a televizijski prilozi gledani, poručio je Milan Šutalo. Nije dovoljno da imate ekskluzivnu priču, važno je da ona bude i vjerodostojna, a da bi bila vjerodostojna potrebno se pridržavati novinarske etike i naravno važan je dobar novinarski stil. Dakle, govoriti ili pisati tako da vas publika razumije. I to su, mislim, tri glavne odlike dobrih novinara, uspješnih novinara. Naše okruženje je neiscrpni izvor informacija za dobre i aktualne priče, poručio je Šutalo. Iza svakog kuta vire nove vijesti, samo ih je potrebno otkriti. Ali postoje i drugi izvori dobrih priča, poručio je. Dobri novinari prepoznaju ideje u onom što vide. Drugi segment, tako da kažem, dakle se mogu crpiti ideje, su mediji, vijesti. Svaka vijest donosi jednu ili dvije informacije, ali isto tako postavlja pred čitatelja niz pitanja na koja nema odgovora. Posao novinara je da prepozna ta pitanja i da ponudi čitateljima odgovore na ta pitanja. Svakodnevna druženja s kolegama, prijateljima i s političarima su također dobar izvor zanimljivih priča, dodao je Šutalo. Ovakvi savjeti i predavanja studentima su dobro došla u njihovom budućem radu. Studiji novinarstva u cijelom svijetu se susreću sa problemom prakse. Uvijek govore puno teorije, malo prakse. Evo mi danas ovim događajem na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru želimo pokazati kako kod nas ima i prakse i praktičnog dijela i zato i dovodimo vrsne predavače kako bi našim studentima prenijeli svoja iskustva koja su jako važna za njihovu buduću profesiju. Milan Šutalo je novinar s dugogodišnjim iskustvom u tisku, radiju, televiziji i novim medijima. Vlasnik je portala Hrvatski medijski servis, a gledatelji radio televizije Herceg Bosne gledaju ga na malim ekranima kao urednika i voditelja središnje informativne emisije Dnevnik. Dobar večer, poštovani gledatelji. Iz sadržaja večerašnjeg Dnevnika izdvajamo. Park prirode Hutovo blato dobit će iz fondova Europske unije oko 1 milijun eura za uređenje i unapređenje turističke ponude te očuvanje ovog vrijednog biljnog i životinjskog močvarnog staništa na jugu Hercegovine. Novac je dodijeljen u okviru programa IPA fondova Europske unije za prekograničnu suradnju Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Javno poduzeće Hutovo blato priopćilo je kako je riječ o dva projekta koji se odnose na unapređenje turističke ponude Hutova blata u iznosu od oko 740 tisuća eura te obnovu objekata u samome parku prirodne vrijednosti oko 275 tisuća eura. Prije potpisivanja ugovora krajem prosinca ove godine između Europske unije i Parka prirode prethodit će dodatni pregovori u Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije Republike Hrvatske. Sada imamo dva međunarodna projekta vrlo bitna za unapređenje turističke ponude Hutova blata, a kao koordinator izrade mogu reći kako smo okupili dobar tim stručnjaka sa Sveučilišta u Mostaru, Univerziteta u Sarajevu, Sveučilišta u Dubrovniku i drugih vrlo uglednih institucija u Bosni i Hercegovini, ocijenio je direktor Parka prirode Hutovo blato Nikola Zovko. U priopćenju se pojašnjava kako se s odobrenim novcem planira prilagodba, unutarnje uređenje i opremanje nezavršenih objekata u Hutovu blatu sa zbirkama, akvarijem i interaktivnim sadržajima, kao i uređenje i opremanje postojeće edukacijske staze. Planira se i nabava dvije brodice na solarni pogon, uređenje i opremanje adrenalinskog parka za posjetitelje,
te obnova i uređenje dvije postojeće kućice za promatrače ptica na Deranskome blatu. Park prirode Hutovo blato smatra se jednim od najvećih zimovališta ptica na području Europe. Teritorijalno pripada općinama Čapljina i Stolac, a prostire se na močvarnom, ravničarskom i brdovitom terenu s nadmorskom visinom od 1 do 432 metra. Međunarodno vijeće za zaštitu ptica uvrstio je 1998. godine Hutovo blato u listu međunarodno važnih staništa ptica. Potom je 2001. godine upisan u listu močvara od međunarodne važnosti po metodologiji Ramsarske konvencije i registrirano je pri UNESCO-vom direktoratu u Parizu. Mostarac Petar Drežnjak uspješno je obranio naslov prvaka Hrvatske u kategoriji plus 91 kg. Na održanom prvenstvu u Osijeku bez većih je problema svladao Mateja Bajamića već u prvoj rundi. Uglavnom ovo je još bio još jedan cilj zacrtan i nakon svjetskog prvenstva imao sam u cilju osvojiti državno prvenstvo, tako da sam time potvrdio, ajmo reći, svoju klasu. Potvrdili ste svoju sjajnu formu, već u prvoj rundi ste pobijedili Mateja Bajamića i to nokautom. Kakva je bila sama borba? Brzo sam završio borbu, tako da zadovoljan sam svojom izvedbom. Očito se dobro trenira nakon ovog osvojenog svjetskog prvenstva u Bangkoku. Sada nova titula, obrana titule u Hrvatskoj. Sigurno se radi dobro u posljednje vrijeme, pogotovo govore tvoji rezultati. Pa tako je, ali zato su sve zaslužni moji treneri, Dario Jurčić iz Splita i ovdje Miro Velagić i Slaven Planinić, tako da ovim putem se zahvaljujem jer su oni zaslužni za ovaj uspjeh. Sigurno ćete nastaviti jako rad, kako su sad planovi za završetak ove godine i početak sljedeće? Za ovu godinu statica mislim da sam gotov, ali trenirat ću aktivno i tako da iduće godine imam već neke druge planove, tako da nastavit ćemo još jače. Sportskim vijestima dodajemo kako su košarkaši Širokog Brijega upisali treći uzastopni poraz u drugoj ABA ligi. U Nikšiću je slavila ekipa Sutjeske rezultatom 82:73. Za sami kraj dnevnika vremenska prognoza. Toliko u dnevniku, poštovani gledatelji. Hvala na pažnji i ugodan ostatak večeri.